Jedno duže pitanje u kojem jedna sestra kaže da je udata nekih desetak deseta godina i nakon toga u jednom periodu, znači, desilo je se da je oslabila imanski i da je počela se dopisuje sa nekim muškarcima, nije imala nikakav fizički kontakt osim dopisivanja, iako kaže da njen muž je pažljiv prema njoj, nikada nije zakazao u pogledu uh, njenih prava, pa sada pita šta je njena obaveza i šta da uradi. Ono što Insan može u takvim situacijama da uradi jesu sljedeće stvari. Prva stvar jeste istinsko pokajanje prema uzišnom Allahu je da se Insan pokaje i da čvrsto odluči da nikada se više neće vratiti na takav grijeh. To je jedna stvar. Uh, imamo opođenje prema tim nekim muškarcima s kojima je žena stupala u kontakt uh, takvi osobe najbolje da budu ili blokirane ili da budu izbrisane sa svoga nekog imenika u mobitelu, a ono možda i najbolje šta je u svemu tome da ta osoba, ženska osoba, promijeni broj telefona kako ju se takve osobe ne bi dodatno mogle javljati i ne daj Bože možda poljuljati njenu teubu, znači da je počnu ucijenjivati i tako dalje. Tako da, najbolje je možda u takvom slučaju da osoba promijeni broj telefona i ako Bog da na taj način riješi određene probleme i ostaje taj moment prema mužu. Znači imamo tri stvari, odnos prema gospodaru je pokajanje, odnos prema tim osobama s kojima je nekada imala kontakt apsolutno, znači apsolutno bez ikakvog kontakta i na kraju ostaje odnos prema svome mužu. Teuba inšala je dovoljna, ali ostaje to što je osoba učinila kao vid prevari, jedan mali vid prevari, da se pokuša dodatno potruditi u dobročinstvu prema svome mužu. Znači, dodatno dobročinstvo u nadi da će uzvišnja Allah s.a.v. se smilovati zbog toga, znači, zbog tog vida kontakta s muškarcima, da poveća e, dobročinstvo, pokornost znači, prema svome mužu. To je nešto što bi mi mogli kazati. Svakako, savjet svima nama da pazimo kada su u pitanju konverzacije sa osobama, koji nam nisu mahremi kada su u pitanju date sestre da pazi s kime komuniciraju, kada su u pitanju braća muškarci da pazi s kime komuniciraju kako ne daj Bože ne bi dolazili do ovakvih problema.